samo ću reći što se tiče odnosa prema poduzetnicima u Hrvatskoj, još mnogi nisu zapravo se odrekli starog mentaliteta. Dakle, trebam ponoviti još jednom da vlada i političari su ovdje da služe narodu, pa i obrtnicima, poduzetnicima, a ne obrnuto. Dakle, ovaj pristup da se ukorava, da se zastrašuje ljude nije dobar. Oni trebaju zapravo shvatiti da inspekcija nije ovdje da se koristi kao alat da se utjera strah u kosti ljudi koji svakodnevno rade i stvaraju. Dakle, s time treba prestati i još postoji, nažalost, u Hrvatskoj previše tog mentalnog komunizma. Što se tiče rada nedjeljom, rekao bih samo da tu osjećam i mogu primijetiti jednu dozu populizma. Dakle, poznato je da nije svaki dan u tjednu isti, da nedjelja je posebna na neki način radi druženja u obitelji. Mnogi ljudi koji recimo imaju slobodan dan ponedjeljkom opet ne vide svoju djecu iz poznatih razloga. Tako da treba istaknuti da nije sve jedno koji dan neki radnik dobije slobodno. Međutim, rekao bih da u Hrvatskoj moramo i dalje njegovati jednu kulturu rada, dakle mi smo i turistička zemlja, dakle postavlja se pitanje kako ćemo zabraniti rad pekarama u svim mjestima, recimo tijekom ljeta i slično. Dakle, vladajući moraju i o tome voditi računa, da podršku radnicima, dakle oni imaju pravo ako žele i ne raditi nedjeljom, nije dobro ih prisiljavati, mnogi nemaju dovoljno vremena sa obitelj, i tržišna ekonomija isto unosi i to, novi pritisci na obiteljski život, nije lako spajati kraj sa krajem. Dakle, mi moramo naći jednu ravnotežu u tom pitanju, gdje će i radnici biti zadovoljni, gdje će moći vikendom pa i nedjeljom provesti vrijeme zajedno, ali moramo i dalje poštivati slobodu poduzetnika, pogotovo u onim sredinama gdje jednostavno je gotovo nezamislivo da osnovne usluge pa i pekare ne rade nedjeljom. Dakle, upozorio bih da u HDZ-u i dalje postoji ta tendencija da se određene teme vade iz populističkih razloga. Gospodin Plenković često lamentira kako u Hrvatskoj ima populizma, puno populista, a zapravo on je najveći. Hvala.